kao što znate, oni koji su se registrirali imali su prilike konkurirati za odlazak u New York i to na 3 dana, plaćen put, plaćen smještaj. Ono najbolje od svega, odlazak na koncert mega popularne Lady Gaga. Mi ovaj puta imamo i sretnu dobitnicu, a to je Dora. Dora, reci mi, kako si reagirala kad si saznala da ti ideš u New York? Pa, dobar dan svima. Reagirala sam, bila sam u šoku prvo, naravno. Nisam mogla vjerovati da se to meni dogodilo, sam poslala ono iz čiste zezancije. I kad me obavijestila gospođa Lucija, u šoku sam totalno bila i rekla sam hvala da ću preuzeti kartu, naravno da idem. I jako sam sretna zapravo što sam to osvojila. S obzirom da to za 2 osobe, koga ćeš povesti sa sobom? Vodim svoju mamu. Mama će sigurno uživati. Nego reci mi, kakvu vrstu glazbe inače slušaš? Pa slušam zapravo sve. Ovisi kako se osjećam. Pop, R&B, domaće, strano, sve uglavnom. Lady Gaga je inače tvoj izbor? Naravno. Koje se pjesme najčešće slušaju kod tebe? Pa Lady Gaga, Beyoncé, J.Lo, Justin Timberlake, Chris Brown, uglavnom sve više strano. Kao što smo obećali, VIP Music Club darujete 2 karte za Radio City Music Hall gdje će nastupiti Lady Gaga. Ovim putem ti uručujem 2 karte za tebe i mamu. Evo, uživaj i lijepo se zabavi. Hvala vam puno i doviđenja. I want your horror.